I pozdrav svima ljudi, ja sam Mihajlo, danas igramo Slenderinu po drugi put na ovom kanalu. Inače, od juče sam krenuo novo da radim daily upload i pokušat ću da to i učinim. Znači, ako želite da snimamo neki futbolski klip ili tako nešto, obavezno pišite u komentarima. Da razbijemo neke stvari krekićem ili tako. Ću vam to ispuniti. Odmah ću ući. Evo, Slenderina pešta. Vidjeli ste je ovdje. Ovdje je bila. I ovdje. Za me malo plašila. Moram priznati. Ja ću ovdje cijedim. Ovdje je bila Slenderina. Evo ga. Ne znam ni gdje da idem. Ne, zašto se mi to odbori. Znači, ako hoćete, danas ću snimiti isto neki klip sa Andrijom. Ili sa Danilom, ne znam. Da, napišite u komentarima s koga najviše volite da snimam videe, Andrijom, Nemanjom ili Danilom, sa Danila. Napišite isto i to u komentare. Ići prvo na ovo vrat. Idemo ovdje. Ok, ovdje sam iskoristio ključ. Ište ovdje. Samo isto. Idemo nazad. Idemo sada na ova druga vrata. Ovdje ima knjiga. Ja mislim da je ovdje kraj. Ne, nije. Ima ovdje još kao dva tunela. Kako mi je to ostalo kad se vidi zbog ove Slenderine. Znači ovo svetlo me mnogo nervira u ovoj igrici. Preposljednje je sada negdje mi dođe Slenderina. O ne, ne. Ovo je najviše mrsi. Pravo neki su krećati nazad. A sad ima ovdje nešto. Kako mi ljudi samo srce. I ljudi ne znate kako sam sad uplašao, joj. Slenderina glupa. Sijem sada da dođem ovdje patita. Sve sam srežao ovo vrata. Sada da ću ići ovdje. I ovdje smo bili, nema neki. Ima ljudi samo Slenderina ovdje. Nema neke knjige ili ključe koji će da mi pomognu. Krenj. Ne mogu ići ovdje. Vratit ću se nazad. Mogu bih malo da pojačam zvuk. Ovako. Znači, ako se pitate zašto više nema Orbital 1 igrice i Mad Dex,
Izbrisao sam ih. Dosadili su me. Dosadila sam ih. Možda nisam bio. Naravno, ovo te sobe, znam da nema ništa. Ja, ova sa krvom mi treba ključ za ovu, da. Ovde. Idemo dalje. Sada imaš neke sobe, ima ovde. Joj, joj! Ništa ja. Ovde ništa. Ovdje ima već jedan mali tunel. Ključ, ključ, ključ. Da li ovo vrata treba ključ? Ne treba. Uzet ću ga za neki slučaj. Ali knjiga, evo knjiga, knjiga, knjiga. Tri knjige. Ovdje će mi se pojaviti slenderina. Ovdje negdje mogu da se kladim. Šta će dojih slenderina, ljudi? Ovdje mislim da se nalazi jedna knjiga, nisam siguran. Ne, nalazi se. Jo, sam vam rekao ljudi. Rekao sam vam da će... Jo ljudi, pojava me. Ovoj partiji sam bio jako loš, kako bih samo tri knjige sam kupio. Dobro, dobro, hajde ljudi, sad ću još jednom... Evo reklama. Beš, reklama. Ljudi ću sad još jednom na... Na medijem ću odigrati. U ovo vrat kao uvek. Nema ovde knjige. Uvek ovde ima knjige, ali ne znam zašto. Verovatno zašto je na medijem. Mene je jako strah. Glupa slenderina. I knjiga. Ići sada pravo. Nema ničega, to se da ovdje pravo ćemo ići. Sad ovdje. Kao prvo, sada me prvo izvezla ova jedna slenderina ovako što je proletela. I sad ova druga ovdje. Sa njom. Da, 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 ne, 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 stop! Joj, ljudi, ne znam šta da radim. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!